Reći da mi je, da moram zahvaliti gospodinu gradonačelniku Ivici Vrkiću, predsjedniku kluba gospodinu Slobodanu Tolju, što su dali meni osobnu šansu da budem dio priče nogometnog kluba Osijek. Moram im zahvaliti što su u ovo vrijeme, od kad smo mi došli, znači zadnja tri mjeseca, baš na onaj pravi, adekvatan način pratili te momke, omogućili su sve ono što je potrebno da ti dečki budu zadovoljni i da pruže ono što se od njih očekuje. U ovom trenutku je priča nesigurna. Ne može se točno znati šta će biti. Svi čekamo nekakve garancije, nekakve dobre stvari za nogometni klub Osijek. Međutim, nema ih u ovom trenutku. Nije jasna situacija. Ja bih volio da se suradnja i moja sa klubom nastavi, ali prije svega bih volio da se omogući ona financijska konstrukcija, da se zatvori, da ti dečki zaista dobiju ono što su zaradili na terenu. Pa ajmo sad, nakon što smo vidjeli kako Kek lijepo pjeva, pa onda i kako Mišković lijepo pjeva, pa kako i Tudor lijepo pjeva. Još samo nismo vidjeli, čekaj, Zoran Mamić još nije otpjevao. Ajde da vidimo kako to Tomo Rukavina radi. Gdje je sport? Max.